zajedno sada. Dvoboj već čeka nas. Prijatelj, hrabar si ti, pouzdan. Ne bojim se ja, jer vjerujem u tebe. Kad opasnost vreba na nas, znam da uz mene si ti zauvijek. Uvijek čuvaš me ti, uvijek sam tu, ja ne bojim se nikada. Najjači smo, znaj, zajedno. Moj partner si ti, najbolji. Tatina urarska radnja. U tvrđavi kule neiscrpnih puteva se nalazi 12 magičnih svrkova, a čuva ih 12 najjačih spin fighter vitezova. Ponekad vitezovi putuju kroz vrijeme i prostor kako bi izabrali svoje nasljednike. Jedan dječak se uvijek igra u svijetu mašte s mehaničkim zvijerima, duhovima, Stormy Bullom i Blade Kingom. Hoće li biti izabran za nasljednika? Pogledajmo zajedno. Blade King, rotacija! Sada je trenutak kada svjedočimo čudu. Hej! Uspio sam! Tata, brzo dođi, pogledaj! Tiše malo, vidio sam. Sjajno. O, gospodine Žu, već je popravljeno. Sada ću vam dostaviti. U redu? Da. Stižem uskoro. Lijame, ja sada idem nešto dostaviti. Ako dođe kupac, neka me pričeka. Dobro, tata. Blade King, Stormy Bull, vratite se! Wow! Blade King u napad! Stormy Bull naprijed! Svom snagom! Blade King u pobjedu! Proglašavam Blade Kinga pobjednikom! Stormy Bull, tako si nepažljiv. Ne možeš koristiti samo snagu. Učimo iz svakog iskustva i zapamti da je jako važno ustati kad padnemo. Je li tako? Sada si spreman i ne zaboravi koristiti mozak. Ponovo! Evo me, stigog. Je li bilo kupaca? Nije. Još malo pričekaj. Brzo sam gotov.
Žao mi je, Liama, ali moram dovršiti posao. Ni tata se ne igra sa mnom, ima tako puno posla. Dobro, dobro, ne gnjavi me. Baš bi bilo dobro da se tata igra sa mnom malo. To je... Gdje smo mi? Liame, gdje smo mi to? Ha? Tata, i ti si došao. Kakvo je ovo mjesto? Mjesto satova. Tata, upoznat ću te sa svoja dva prijatelja. Ovo je Blade King, a ovo je Stormy Bull. Blade King? Stormy Bull? Nisu li to imena onih zvrkova? Tako je, to su mehaničke zvijeri duhovi. Ti i ja ćemo se igrati s njima. Izvoli, tata. Kako se ovo igra? Staviš zvrk ovdje u spinner i onda ga zavrtiš ovako. Ej, ovo je stvarno jako fora. Pažljivo osluškuj, možeš osjetiti snagu ubrzavanja. Zaista, osjećam njihovu snagu. Što sad? Sad pritisni ovdje. Stormy Bull, kreni! Ej, fora, i ja bih probao. Evo ga, zabavno. Stormy Bull, pripremi se! Blade King, pripremi se! Kreće se kao da nema snage. To je zbog toga što samo snaga i brzina vrtnje nisu dovoljni. Zar je za ovo potrebna i vještina? Naravno da je. Tata, pogledaj. Zar je već gotovo? Tata, izgubio si. Sad ću te naučiti. Gledaj sad. Ovakvim pokretima snažno treseš i slušaj zvuk iznutra. Što je glasniji, zvrk se brže vrti. Što se brže vrti, imat će jaču rotaciju kad ga ispališ. Ovako. Nije dobro. Ne gore dolje, vrtiš ga u krug lijevo desno. Vrtit lijevo desno. Da, još moraš paziti na ritam. Tata, možeš još pokušati i ovaj potez. Taj potez se čini baš fora. Pokušat ću ga. Ovako. Tata, kad lansiraš, daj zvrku puno snage. Dobro zavrti, naciljaj metu i... lansiraj! Wow. Dobro, ciljam točku lansiranja.
Oprosti. Prvi put igram. Daj mi još jednu priliku. Dobre, ovaj put će sigurno uspjeti. Nemoj žuriti, slušaj zvuk. Ajde. Što je ovo? Kako mu to uspjeva? Liame, pazi se! Tata, odličan si! Nisam znao da Blade King ima takav zamah. Prvi put me sin pohvalio. Stormy Bull, jače! Stormy Bull, napad! Blade King u obrambeni položaj. Neka dođe Bormistul, ne, Stormy Bull. Isprobaj moj super nepobjedivi nebeski top. Još jednom nebeski top. Iako je Stormy Bull izgubio, ti si zaista bio sjajan. Nisam očekivao da je Blade King tako dobar. Stormy Bull, nemoj se ljutiti. Stormy Bull, ovaj si put izgubio, ali sljedeći put ćeš pobjediti. Dobro, ne ljuti se. Tata, baš si napredovao. Kako si to uspio? Pa, radio sam kako si me učio. Rotirao sam spinner kako si mi rekao. Prvo polako, onda dodajem brzinu, osluškujem zvrk u spinneru i pazim da uhvatim ritam. Da, tako je. Eto. Tata, baš si sjajan. Hvala ti. Idemo zajedno sada, dvoboj već čeka nas. Prijatelj, hrabar si ti, pouzdan. Ne bojim se ja, jer vjerujem u tebe. Kad opasnost vreba na nas, znam da uz mene si ti zauvijek. Uvijek čuvaš me ti, uvijek sam tu, ja ne bojim se nikada. Najjači smo, znaj, zajedno. Moj partner si ti, najbolji.